U petak 6. siječnja 2023. preminula je sestra Ljubica Bernardica Kovač iz Posušja, suradnica Laudato televizije. Sestra Ljubica rođena je 1939. godine u Posušju u Bosni i Hercegovini, a imala je 10 braća i sestara. U samostan družbe kćeri Božje ljubavi ušla je 1956. a kada su joj se roditelji teško razboljeli, dopušteno joj je da preuzme brigu o njima. Zahvaljujući njezinim biljnim pripravcima, otac je poživio još 12, a majka još 15 godina. Tako je sestra Ljubica 90. godina počela pripremati biljne pripravke u kući u Posušju i za druge ljude koji su tražili njenu pomoć. Koristila se stotinama ljekovitih biljaka, od kojih je pripremala tinkture, čajeve, meleme, koje je sama osmislila i koji nikome, uvijek je isticala, nisu naškodili, a mnogima su pomogli. Svoje iskustvo i znanje zapisala je u 2 knjige, Ljekovito bilje, dar iz Božje ruke, i u novoj, nedavno izdanoj, Biljne terapije i recepti. No uz blagodati prirode, sestra Ljubica je svakome preporučivala molitvu, te je naglašavala kako su duhovno i tjelesno zdravlje, život, ljudi i bilje dar od Boga koji treba čuvati. Svoje usluge nikada nije naplaćivala, a čak i kada bi joj ljudi ostavljali novac, podijelila bi ga onima u potrebi. Svoju mudrost i znanje sestra Ljubica je nesebično dijelila i s gledateljima Laudato televizije, pa je postala zaštitno lice posljednje, najnovije sezone mnogima drage emisije Zlatni savjeti. Oni koji su imali prilike upoznati ovu izuzetnu redovnicu, svjedoče kako su je krasile strpljivost, dobrodušnost, poniznost i skromnost, uz snažnu vjeru u Gospodina koju je istinski svjedočila do kraja svoga zemaljskog života.